48 Aktivnosti na odmoru Ferieaktiviteter Je li plaža čista? Er stramma ren? Može li se tamo kupati? Går det an bade Nije li opasno tamo se kupati. Er det ikke farlig å bade der? Može li se ovdje iznajmiti suncobran? Kan man leje parasol her? Može li se ovdje iznajmiti ležaljku? Kan man leje ligestol her? Može li se ovdje posuditi čamac. Kan man leje Ja bih rado surfao, surfala. Jaj vil gjerne surfe. Ja bih rado ronio, ronila. Jaj vil gjerne dykke. Ja bih rado skijao, skijala na vodi. Jai bi gärne stoj na vanshi. Mogu li se iznajmiti daska za surfanje? Gorda omno laje surfebret? Mogu li se iznajmiti oprema za ronjenje? Gorda omno laje dikerut stir? Mogu li se iznajmiti skije za skijanje na vodi? Går det an å leie vannski? Jeg er tek på Jeg er nybegynner. Jeg er middels flink. Jeg har peiling på dette. Gdje je žičara? Bur ar er ši hajsen. Imáš li sa sobom s kije? Hardumedajši? Imáš li s kiješke cipele sa sobom? Hardumedajši, stabler?